Na 16. sjednici općinskog vijeća Dobo Istok usvojena je odluka o raspisivanju javnog oglasa za izbor upravnih i nadzornih odbora javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač općina. Prihvaćena je odluka o obavljanju volonterskog rada nezaposlenih osoba sa visokom stručnom spremom koja će omogućiti za 28 osoba ispunjavanje uslova za polaganje stručnog ispita. Vijećnici su danas prihvatili izvještaj o radu općinskog načelnika za prošlu godinu, izvještaj o rješavanju upravnih stvari u upravnom postupku u općini i izvještaj o radu komunalnog preduzeća čisto za 2009. godinu.